Evo, gospodine Kupane, čuli smo zapravo što ste rekli, izuzetna stvar za 196 OPG-ova, samo da mi ponovite kratko zapravo koliko je to značajno za Liku, nije to mala stvar ni u količinama, a ni u broju OPG-a tako koji bi mogli na neki način ostati bez svog posla. Tako je. Dakle, ovo je prva gospodarska mjera Ličko-senjske županije koju sam najavljivao u ovoj korona krizi. Do mene kada je došao podatak da je gotovo 200, 196 OPG-ovaca njihova egzistencija što se tiče proizvodnje mlijeka ugrožena, moje je da reagiram što brže i čuli ste danas i proizvođači i otkupljivači su vrlo zadovoljni s tom mjerom. Dakle, nitko ne zna, gotovo zapravo ne nitko, ali gotovo da se ne zna da se na mjesečnoj razini iz Like otkupi 262 tisuće litara, znači oko 3,2 miliona litara na godišnjoj razini. Ovom mjerom, subvencijom od 0,15 lipa po otkupnoj cijeni, po litri mlijeka, smo spasili 200 OPG-ovaca da naprave, odnosno da nastave svoju proizvodnju. Ono što mi je izuzetno drago kao županu čuti, to je danas ovdje na sastanku jedna informacija od Pika Rijeka da su čak ove godine otkupili i više mlijeka sa područja Ličko-senjske županije i da će ova mjera ne samo pomoći održanju ovih 200 OPG-ovaca, već da će se ona odraziti na način da se otkup mlijeka, odnosno proizvodnje mlijeka na ovim područjima pojača. I to moram reći da je to prva mjera koju sam najavio kao župan u prevladavanju gospodarskih kriza na području Ličko-senjske županije i posebno se ovdje zahvaljujem načelniku Brinja Otočca, ali svih drugih koji su sudjelovali, oni su jedni od prvih koji su pokrenuli tu inicijativu i članovi su županijske skupštine. Čuo sam da vi ćete subvencionirati sa 15 lipa, mislim da je trošak negdje 30, onaj koji je bio spona, znači negdje će se uključivati drugi subvencionari. Koliko će to opteretiti vaš županijski proračun? Dakle, mi smo osigurali već ta sredstva, ta su sredstva, dakle, osigurana u proračunu, osigurali smo 300 tisuća kuna za sada, ali i kroz ostale programe ćemo pomoći razvoju poljoprivrede i stočarstva na području, u ovom slučaju poljoprivrede na području, odnosno mljekarstva na području Ličko-senjske županije. Neke su jedinice lokalne samouprave, zapravo ne neke, sve su zapravo na neki način moraju se uokviriti u određene EU standarde i oni će svojih 0,15 kroz ostale programe pomoći otkupu i na taj način razvoju mljekarstva, ne zadržavanju, nego insistiram na razvoju mljekarstva Ličko-senjske županije. Hoće li ta potpora ostati i dalje nakon ovoga? Naravno, ona dakle je 300 tisuća kuna do kraja ove godine, iduću godinu mogu najaviti i veće subvencije za mljekarstvo, jer ako nećemo mi na području Ličko-senjske županije, čuli smo podatke, podržavati mljekarstvo, a ovo je kraj koji je zapravo naslonjen na turizam, na poljoprivredu, na mljekarstvo, na šumarstvo, onda na što bi drugo osiguravali ta sredstva. Hvala lijepa.